i svoja vojska. Gospodine generale, neke novine u Hrvatskoj kalkuliraju o padu Viteza, povlačenju snaga HVO-a i eventualnom padu u muslimanske rukotvornice oružja u Vitezu. Koliko je ta mogućnost vjerojatna? Vidite, kad se govori o padu Viteza, ja bih, to je velemožno je i glavatelj gospodi poručio, da su malo apstraktivni. To uopće ne dolazi u obzir dok smo mi živi ovdje i dogod Hrvata ima u srednjoj Bosni. To nije samo moja tvrdoglavost ili moja odlučnost, nego to je volja onoga naroda kojeg sam ja i vidio nedavno. Neke sam čak i posjetio, imao sam tu čast. Ne dolazi u obzir da onaj dio hrvatskog teritorija gdje žive Hrvati u srednjoj Bosni uopće i ni u kom momentu dođe u obzir. Mi ćemo se sigurno ne samo boriti, nego ćemo i sačuvati teritorij. Po pitanju samoga Viteza ili industrijskog kompleksa, ja sam osobno dao pismenu zapovjed da se tvornica eksploziva Vitez po potrebi i uništi. Kakve god bile posljedice,